Dobro večer, poštovani gledatelji. Vreme je za dnevnik. Ovo je Priča dana. U fokusu sjednice predstavničkog doma državnog parlamenta izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine pred lokalne izbore sa posebnim naglaskom na grad Mostar. Uskoro glasanje o prijedlozima. Iz večerašnjeg dnevnika još izdvajamo. Obilježena godišnjica terorističkog napada na policijsku stanicu u Zvorniku. Ministar unutrašnjih poslova RS-a kaže da nije zadovoljan rezultatima istrage. Državni ministar sigurnosti poručuje. Je teroristički akt, ali u smislu pozadine nema neke terorističke organizacije. Svjedočenjem tri svjedoka optužbe pred sudom Bosne i Hercegovine nastavljeno suđenje Fahrudinu Radončiću i još troje optuženih za ometanje rada pravosuđa. Odbrana zadovoljna iskazima svjedoka tužilaštva. Iskaze svjedokinje Burzić, svjedokinje Topalović i svjedoka Selimovića nisu potkrijepili navode u optužbi tužiteljstva Bosne i Hercegovine. Islamska zajednica u Hrvatskoj obilježava 100 godina od kako je tadašnji sabor donio zakon o zvaničnom priznanju islama, čime ovu religiju izjednačio sa drugim religijama u Hrvatskoj. U Bosni i Hercegovini sutra oblačno vrijeme, lokalno sa slabom kišom, padavine do kraja sedmice. Za prvomajske praznike meteorolozi prognoziraju hladno vrijeme sa kišom i snijegom. U Sarajevu još traje sjednica predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Više je različitih prijedloga izmjena izbornog zakona, a tri prijedloga se odnose na izbore u gradu Mostaru, oko čega se već satima i najviše raspravlja. A sjednicu prati naša reporterka Tina Jerlin Dizdar. Tina, kada se očekuje glasanje i kakav bi mogao biti ishod? Nerma, u ovom trenutku zapravo teško je reći, pošto sjednica predstavničkog doma ima 32 tačke. Dakle, poslanici tek treba da glasaju o tri prijedloga koji su danas razmatrani po hitnoj proceduri ovdje u predstavničkom domu. To su prijedlozi SDP-a, zajednički prijedlog SDA, SBB-a te HDZ-a koji se odnose na izborna pravila za grad Mostar. Očekivanja ipak uoči same sjednice, ali i na diskusiju, ono što se moglo čuti jeste da će sva tri biti oborene, odnosno da neće dobiti podršku ovdje poslanika zbog suštine razlika. Između ostalog, one se odnose na izbor gradonačelnika. Da li treba biti direktan ili biti gradonačelnik izabran u gradskom vijeću dvotrećinskom većinom. S druge strane, one se odnose na izbor određenih vijećnika, odnosno broja vijećnika iz pojedinih gradskih područja, ali i na samu definiciju gradskih područja. Primjerice, postavljeno je pitanje da li je ustavno da centralna zona grada Mostara može biti izborna jedinica, jer to nije definirano ustavom. Da li gradonačelnik može imati dva zamjenika, odnosno do gradonačelnika, jer je to protivno Ustavu federacije. No, ono što jeste zanimljivo, da su prije svega predstavnici, odnosno poslanici iz reda SDA i HDZ-a, da su se danas usaglasili da su ovi prijedlozi na tragu kompromisa i da se u narednim mjesecima ipak može naći neko kompromisno rješenje za grad Mostar. Budući da je prijedlog SDA, SBB, nešto što je po meni optimalno za sve u Bosni i Hercegovini, nešto što je dakle prihvatljivo i očekujem da taj prijedlog bude prihvaćen. Ukoliko bude drugačije, mi nemamo drugog izlaza dakle iz ove situacije nego da nastavimo tragati za rješenjem. Jednoga dana to rješenje će morati biti postignuto i izglasano ovdje u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Uistinu ja osobno mislim da iz ovih prijedloga koje smo danas vidjeli da postoji osnova za nekakve dalje razgovore. I mislim da, i to je plan nas kao kolegija, da iziđemo sa prijedlogom jednog zaključka u kojem bi na neki način obvezali ovaj parlament za traženje rješenja, usuglašavanje stavova kad su u pitanju, ja bih rekla, otvorena pitanja, odnosno neriješena, da dom treba činiti sve da dođe do izmjena izbornog zakona i da na neki način to ne bude prepreka nakon što izborno povjerenstvo objavi i raspiše odnosno izbore za lokalnu razinu vlasti. Svi zakoni koji su danas u proceduri voljom vladajuće većine će biti oboreni.
Dakle, to je dogovor da bi se oslobodio prostor za neki novi zakon da uđe u proceduru. Ovdje postoje glasine da je to zakon koji dogovaraju SDA i HDZ. Ja čim čujem da se on nešto dogovaraju, mene je odmah strah. Inače, zanimljivo je da su poslanici prije svega SDP-a i Demokratske fronte danas u nekoliko navrata kazali da je ovo sve šarada za javnost, igra za međunarodnu zajednicu, da već postoji zapravo dogovor između SDA i HDZ-a i da se on veže i za izbornu jedinicu, odnosno rješenje takozvanog hrvatskog pitanja i da ćemo to saznati u narednim danima, no iz ove dvije stranke ove navode su odbacili. Nerma? Tina, zastupnički dom parlamenta usvojio je prijedlog izmjena i dopuna izbornog zakona Bosne i Hercegovine koje je predložila interresorna radna grupa za izradu izmjena izbornog zakonodavstva. Šta to zapravo znači? Pa dakle, evo, ovaj prijedlog je prošao i Dom naroda danas. Znači, radi se o 36 amandmana na izborni zakon. Uglavnom se radi o tehničkim izmjenama. Ono što možemo izdvojiti jeste da zastupljenost manje zastupljenog spola, tako se to kaže, odnosno žena na listama, ostaje 40%, no uz uslov da među pet kandidata u vrhu liste moraju biti dvije kandidatkinje žene, odnosno manje zastupljen spol na listama. Također, zanimljiv ovaj cenzus koji sada kandidati moraju kako bi uopšte osvojili mandati, on treba biti na lokalnim izborima 10, odnosno općim izborima 20%. Ono nekakav generalni zaključak je obzirom da ova interresorna radna grupa radi već mjesecima, da jednostavno nije zadovoljila, jer ovo su uglavnom tehničke izmjene izbornog zakonodavstva. Nerma? Sa sjednice parlamenta Bosne i Hercegovine izvijestila Tina Jelin Dizdar. A već je godina dana prošlo od terorističkog napada u Zvorniku u kojem je Nerdin Ibrić iz zvorničkog naselja Kučić Kula ubio policajca Dragana Đurića i ranio policajce Stevu Milovanovića i Željka Gajića. Na obilježavanju godišnjice otkriven je spomenik za nekoliko poginulih pripadnika MUP-a Republike Srpske. Iz Zvornika Boris Brezo. Slika Dragana Đurića, ubijenog policajca tokom terorističkog napada u Zvorniku prije tačno jedne godine, stoji na ovom spomeniku koji je danas otkriven ispred policijske stanice u ovom gradu. Međutim, ovaj spomenik nije posvećen samo njemu. Njegovo ime i prezime ispisano je pored svih ostalih pripadnika MUP-a Republike Srpske s ovog područja koji su poginuli u toku prethodnog rata 90. godina. U MUP-u Republike Srpske i gradu Zvorniku nisu vidjeli ništa u tome sporno, a mi smo ih pitali da li Dragan Đurić zaslužuje vlastiti spomenik u svom gradu. I on je ovdje na ploči. Ja ne znam, to su kolege iz policije su pravili i protokol. I otvaranje samog spomenika pratile su velike mjere sigurnosti. Tačno iznad zgrade policije na ovom brdu u šumi bili su sakriveni pripadnici specijalne jedinice koji su motrili na sve okupljene na ovom platovu ispred same policijske stanice. A ovdje su bili okupljene ne samo brojni građani iz Zvornika, već i porodica, između ostalog i ubijenog policajca Dragana Đurića. Porodica Đurić o tužilaštvu ima sve negativno. Da, iz tužilaštva i na nivou više vlasti, na nivou države BiH, nikad se niko nije obratio porodici Đurići. Ministar policije Republike Srpske Dragan Lukač pozvao je vlasti Bosne i Hercegovine da ozbiljno shvate problem terorizma, jer, kako se izrazio, među nama hodaju oni koji su spremni da nas ubijaju, jer su pripadnici određenih terorističkih organizacija sa kojima problem ima cijeli svijet. Govoreći o samoj istrazi kada je riječ o upadu Nerdina Ibrića prije tačno godinu dana i ubistvo policajca i ranjavanje dvojice policajaca ovdje u Zvorniku, Lukač je rekao da ovaj slučaj do kraja još nije rasvjetljen. Ubistvo Dragana Đurića nije do kraja istraženo i nisam zadovoljen način na koji je to urađeno. Mi znamo da je terorista koji je ubio Dragana Đurića ovdje u Zvorniku i napao stanicu javne bezbjednosti, išao u Dubnicu koja je jedna od enklava vehabijskih, također imao kontakte sa teroristima koji su bili na sirijskom ratištu. Znamo da su ga pripremili za ovaj teroristički akt. Nakon napada Zvornik se vratio jači nego ikad. Građani ovog grada nastavili su svojim životom i nakon terorizma i nastavili su da grade suživot između Srba i Bošnjaka koji su se vratili na ove prostore. Nije heroj napadač, ni terorista. Heroji su oni koji su preživjeli napade. Heroji su oni kao Zvorničani koji su preživjeli takve napade, koji idu dalje u korist i toleranciji
je i suživota. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske rekao je da je vidio taj snimak, dakle nadzornih kamera, međutim taj snimak nikada nije objavljen u javnosti. Boris Brezo, N1, Zvornik. Dok se danas obilježavala godišnjica terorističkog napada u Zvorniku, koji se dogodio prošle godine, Vijeće ministara ocjenjuje kako je sigurnost u 2015. bila na zadovoljavajućem nivou. Međutim, stručnjaci ističu kako sigurnosne agencije u Bosni i Hercegovini ne koordinišu međusobno dovoljno, a obavještajno sigurnosni podaci se ne razmjenjuju. Šta više, druge obavještajne agencije djeluju na prostoru naše zemlje. Savjet ministara iznosi informaciju za prošlu godinu u kojoj navodi podatke o stanju bezbjednosti u Bosni i Hercegovini, navodeći prema njihovom mišljenju pozitivne pokazatelje o smanjenju krivičnih djela, šverca narkoticima, smanjenja broja ubistava. Kažu, ovome su doprinijele brojne policijske mjere provedene na terenu, uključujući i preventivne. Jesu li građani Bosne i Hercegovine bezbjedni? Ja generalno mislim da, analizirajući te pokazatelje, da moramo i trebamo da pružimo više bezbjednosti našim građanima. U 2015. godini imali smo dva teroristička napada sa smrtnim ishodima. Dogodile su se dvije spektakularne pljačke, od čega jedna sa smrtnim ishodom. Počinjeno je manje krivičnih djela ubistava u odnosu na 2014. Međutim, i dalje ključnu opasnost predstavlja terorizam. Sve policijske agencije u Bosni i Hercegovini moraju da rade zajedno da ih spriječe u tome i da spriječe buduće terorističke akte u Bosni i Hercegovini. Radimo, svakako da radimo, prepoznajemo ih, pratimo ih. Bezbjednosne strukture u Bosni i Hercegovini navode kako je situacija u 2015. u oblasti bezbjednosti na zadovoljavajućem nivou i ni ništa lošija u odnosu na godinu prije. Međutim, stručnjaci iz oblasti bezbjednosti tvrde da bezbjednosna situacija u Bosni i Hercegovini nije nimalo dobra. Goran Kovačević s Fakulteta kriminalističkih nauka u Sarajevu kaže da ako smo imali dva teroristička napada, ako smo imali spektakularne pljačke i teška ubistva, ne može se govoriti o dobroj godini s bezbjednosnog aspekta. On ističe da je pokazatelj loše bezbjednosti taj što su prilikom dolaska pape prošle godine ili direktora CIA prije nekoliko dana obavještajne podatke o stanju bezbjednosti u Bosni i Hercegovini iznosile strane obavještajne službe. Ako, dakle, obavještajna nas pokriva jedna služba, nije isključeno da je i naša policija, naša vojska infiltrirana takvim agentima. O čemu govorimo? Kako je sigurnosti govorimo? Čijoj sigurnosti? Bezbjednosne službe u Bosni i Hercegovini moraju međusobno sarađivati. Borba protiv kriminala i terorizma treba biti prioritet. Adekvatna borba će biti kada, smatraju stručnjaci, na odgovornim funkcijama počnu sjediti profesionalci, a ne podobni. Slaviša Stačević, N1, Sarajevo. Svjedočenjem tri svjedoka optužbe nastavljeno je suđenje Fahrudinu Radončiću, Bakiru Daudbašiću, Bilseni Šahman i Zijadu Hadžijahiću. Optuženi su za udruživanje radi ometanja rada pravosuđa i uticaje na svjedoke, posebno svjedokinju Azru Sarić, u procesu koji se na Kosovu vodi protiv Nasera Keljmendija. Šta su kazali današnji svjedoci, pratila je Milica Vučetić. Kao svjedok optužbe u sud Bosne i Hercegovine stigla je glavna tužiteljka tužilaštva Sarajevo sa zamjenicom. Ispitane su okolnostima na osnovu kojih je Burzić formirala predmet neposredno prije hapšenja Bakira Daudbašića na osnovu njegovog podneska. Pošta je sadržavala izjavu u kojoj se pominje Azra Sarić i proces koji se na Kosovu vodi protiv Nasera Keljmendija. Ja sam rekla da ću formirati KTA predmet, pozvala sam zamjenicu Topalovića Idu koja je znači zadužena za rad opšteg odjela. I rekla sam joj da bi trebalo pozvati, saslušati gospodina Bakira Daudbašića i gospođu koja je navedena u tom podnesku na okolnost te notarske izjave i da ćemo onda nakon toga kontaktirati tužilaštvo Bosne i Hercegovine jer je u tom podnesku navedeno da to ima veze sa slučajem i predmetom koji se vodi u Prištini. O terminu Daudbašićevog pojavljivanja u kantonalno tužilaštvo kontaktirale su Dalida Burzić i novinarka Duška Jurišić. Da li ste nakon toga imali kakvih kontakata sa Duškom Jurišić i eventualno pominjali dakle, ovu istu temu? Jesam, ja mislim, ako ne isti dan, da bio je, znam datum, sigurno je bio pravoslavni Božić, to je bio 7. januar. I Duška je pozvala mene i gospodina Hinzu Selimovića da nas počasti. I mi smo sjeli u kafić, tu veče, molim? Poznajete ih Imzu Selimovića? Poznam Imzu Selimovića dugi niz godina, dok još bio komesar MUP-a kantona Sarajevo. Jeste sjeli, hoćete vam reći? Sjedli smo, tačno ću vam reći, kafić, kakao, u shopping centru.
Sjedli smo i tad sam, pošto smo se mi već bile čule prije toga oko tog termina za saslušanje po ovom predmetu, samo u tom dijelu je bio razgovor. Ja se tačno ne mogu sjetiti. Otprilike je bilo, bit će poznan da se saslušaju, jeste, treba raditi po zakonu, provjer sve što ima i tako se i ponašati. O čemu ste razgovarali sa Duškom Jurišić i Dalidom Burzić? Razgovarali smo kao stariji prijatelji o više tema. Ja sam se ustajao i javljao često na telefonske pozive koje sam imao. U jednom momentu registrovao sam da one pominju da ima prijava Bakira Daudbašića da ga neko ucjenjuje. Reagovao sam da uvijek u svakom slučaju i bez obzira o kome i kakvoj osobi se radi, treba poštovati zakon. Iskazi svjedoka optužbe idu u prilog odbrane. Stava su Radončićevi advokati. Jedan od navoda optužbe je i to da je gospodin Radončić zajedno sa Bilsenom Šahman i gospodinom Daudbašićem utjecao na rad tužiteljstva. Ovdje se očigledno nije radilo o tome. Inače, suđenje lideru Saveza za bolju budućnost od početka prate i njegove stranačke kolege. Takav slučaj bio je i danas. Pojedini su u znak podrške predsjedniku stranke nosili majice sa njegovim likom i natpisom "Volimo te". Suđenje u predmetu Radončić i drugi nastavlja se 4. maja kada će biti ispitana još 4 svjedoka optužbe uz dodatno nakrsno ispitivanje Dalide Burzić. Milica Vučetić, N1, Sarajevo. Predsjedavajući vijeća ministara Denis Zvizdić uputio je Centralnoj izbornoj komisiji SIPI obrazac za provjeru kandidata za ministra komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine Ismira Juska, inače prijedloga Saveza za bolju budućnost. Podsjetimo, Jusko je na ovu poziciju predložen nakon što je kandidat Bakir Daudbašić odustao, prema riječima predsjednika stranke Fahrudina Radončića, kako bi se relaksirali odnosi koalicionih partnera. Ismir Jusko trenutno obnaša funkciju ministra unutrašnjih poslova kantona Sarajevo. A u nastavku dnevnika idemo uživo do Beograda, a nakon toga pogledajte. Glavni osumnjičenik za terorističke napade u Parizu prije 6 mjeseci, Salah Abdeslam, izručen Francuskoj. Postizborno vrijeme u Srbiji podsjeća na postizborno vrijeme u našoj zemlji. Republička izborna komisija u ovoj zemlji se danas sastala u više navrata, ali se još odlučuje o više od 60 prigovora na izborni proces. Uživo iz Beograda sa nama je u narednim trenucima Maja Đurić. Majo, zbog čega se još čeka proglašenje konačnih rezultata vanrednih parlamentarnih izbora u Srbiji? Razloga je za to više, samo jedan jeste da je u Republičku izbornu komisiju stiglo 60 prigovora, iako je bilo reči da prigovora zapravo i nema. Situacija je nejasna ne samo članovima Republičke izborne komisije, već i novinarima. Dakle, ne zna se odakle sada 60 prigovora na dnevnom redu sednice Republičke izborne komisije. Jedan od mogućih scenarija jeste da su to prigovori koji su poslati poštom u zakonskom roku, dakle 24 sata po zatvaranju birališta, što je ponedeljak u 20. Dakle, svi građani sa biračkim pravom imali su pravo da podnesu i prigovori, da su zato, zato što su poslati poštom, oni tek sada pristigli ovdje u Republičku izbornu komisiju. Međutim, članovi izborne komisije kažu da postoje prigovori na kojima je pečat i datum 25. dakle pre 2 dana i njima nije jasno odakle sada oni na dnevnom redu sednice, a ne pre 2 dana ili juče. Oni su danas održali 2 sednice na kojima je odlučeno da će na 7 izbornih biračkih mesta biti ponovljeno glasanje. To su u pitanju gradovi širom Srbije i u pitanju je više od 10.000 glasova, odnosno birača. Dakle, i to će značajno uticati na proglašenje konačnih rezultata izbora ovdje u Srbiji. Iz Beograda se javila Maja Đurić. 100 godina institucionalnog islama u Hrvatskoj. Tim povodom u Hrvatskom saboru održana je svečana sjednica u spomen na saborsku sjednicu održanu na današnji dan prije tačno 100 godina, na kojoj je islam u Hrvatskoj proglašen ravnopravnom religijom. Svečanost je nastavljena u Hrvatskom narodnom pozorištu u Zagrebu, a prisustvovao joj je i turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan. Iz Zagreba izvještava naša reporterka Nataša Božić.
Koliko su hrvatski muslimani poštovani i važan dio društvene zajednice, najbolje je pokazala svečana akademija održana danas u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu, a povodom 100. obljetnice priznanja islama u Republici Hrvatskoj. Bio je to prvorazredan politički, kulturni i društveni događaj koji je okupio čitav politički vrh Republike Hrvatske, prepadnike islamske zajednice i brojna strana državna i vjerska izaslanstva. 100 godina tradicije suživota u toleranciji i miru učinili su da islamska zajednica u Republici Hrvatskoj bude dobar primjer uspješne integracije za čitavu Europu i ostatak svijeta. To su isticali svi govornici, a posebno gost svečanosti, turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan. Velikom jubileju islamske zajednice u Republici Hrvatskoj nazočilo je i izaslanstvo Bosne i Hercegovine. Predsjedavajući predsjedništva Bakir Izetbegović naglasio je kako je Hrvatska našla pravu formulu da na najbolji način ostvaruje prava i status muslimana u društvu. Bošnjaci muslimani su dokaz da islamske vrijednosti unapređuju Europu u jednakoj mjeri u kojoj europske vrijednosti unapređuju muslimansku zajednicu u cjelini. U posljednjih 100 godina muslimani u Hrvatskoj dijelili su sa svojim sugrađanima drugih vjera i uvjerenja i dobra i zla vremena. Godine rata i godine mira, stradanja i nade, uspjeha i krize. Vođe muslimanskog naroda u Republici Hrvatskoj uvijek su bili konstruktivan i tolerantan dio hrvatskog društva, čija je poruka protiv svakog ekstremizma doprinjela do toga da je Hrvatska se uspjela oduprijeti rastućoj islamofobiji u društvu. Sekularizam će ostati u nacrtu ustava koji izrađuje islamsko-konzervativna vlada u Turskoj, izjavio je premijer Ahmed Davutoğlu nakon žive rasprave koju je potaknuo predsjednik parlamenta izrazivši svoje protivljenje. Temeljna načela države za nas nisu tema rasprave, naglasio je šef vlade. Nekoliko protesta odvijalo se u cijeloj Turskoj, ponekad žestoko rastjeranih od policije, osuđujući kontroverznu izjavu predsjednika parlamenta Ismaila Karamana koji se zauzeo za religiozni ustav. Karaman je član vladajuće stranke Pravde i razvoja predsjednika Erdogana. U novom ustavu koji pripremamo nalazit će se načelo sekularizma kako bi se zajamčila sloboda vjeroispovijesti građana te kako bi država bila na jednakoj razdaljini od svih vjera. Belgijsko savezno tužilaštvo objavilo izručenje Francuskoj Salaha Abdeslama, ključnog osumnječenika za terorističke napade u Parizu, povezanog sa počiniteljima napada u Briselu. Najtraženiji svjetski bjegunac nakon pariških napada izručen je Francuskoj. On će biti u pritvoru u izolaciji, nadzirat će ga tim dobro obučenih čuvara koji su naviknuli čuvati izrazito opasne osobe. Također će se posebnim mjerama osigurati njegova okolina. Njegov odvjetnik bio je iznenađen kada je čuo da je Abdeslam dovezan u Francusku. On će se izjasniti, možda ne danas, jer je moguće da ga ni sudac ne želi ili ne može ispitati na dan izručenja. Njegovo stanje uma se nije promijenilo, vidjet ću se danas s njim pa ćemo vidjeti kako dalje. Abdeslamovo izručenje u skladu je s europskim uhidbenim nalogom izdanim na njegovo ime 19. ožujka u Francuskoj. Salah Abdeslam uhićen je u Molenbeeku, Briselskoj četvrti, 18. ožujka nakon 4 mjeseca potrage poslije napada u Parizu i 4 dana prije terorističkih napada u Briselu. Do izručenja Francuskoj boravio je u zatvoru u belgijskom Bridžu. À notre sens, à mon sens, en tout cas, est une bonne décision parce que elle était demandée par l'État français. Elle était demandée. Belgijska policija uhitila je niz njegovih suradnika, među kojima Mohameda Abrinija, kojeg se povezuje s napadima u Parizu i Briselu. À Molenbeek, vous savez, notre priorité aujourd'hui, c'est véritablement d'éliminer ce réseau terroriste dont faisait partie Salah Abdeslam. Abdeslamu će se tako suditi u Francuskoj kao jedinom preživjelom među džihadističkim napadačima koji su usmrtili 130 osoba u Parizu. Mirna Brekalo, N1. Ostanite i dalje sa nama. U nastavku dnevnika vas pitamo.
Znate li za takozvani hercegovački slučaj? A Dom naroda parlamenta Bosne i Hercegovine usvojio je prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o zabrani diskriminacije u Bosni i Hercegovini. Iz Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice koje je predlagač navode da je Bosna i Hercegovina ovim završila usklađivanje svog antidiskriminacionog zakonodavstva sa pravnom stečevinom Europske unije. Izmjene zakona o zabrani diskriminacije žrtvama omogućavaju pravnu satisfakciju. Teret se sa žrtve prebacuje na onoga ko vrši diskriminaciju. Kada su u pitanju izmjene i dopune ovog zakona, može se reći da je Bosna i Hercegovina izvršila usklađivanje svog antidiskriminacijskog zakonodavstva sa standardima Europske unije. Čak 5 direktiva Europske unije uvršteno je u izmjene i dopune, a one se odnose prvenstveno na uvođenje nove kategorije zabrane diskriminacije i to po osnovu dobi, seksualne orijentacije i invaliditeta. Novi zakon otklanja proceduralne barijere, žrtvama omogućava lakši pristup zakonu i krivičnom postupku. Mora da postoji pravo na jednako postupanje bez diskriminacije. Tako se ovim zakonom stvara jedan siguran pravni ambijent u Bosni i Hercegovini, što je veoma bitno za naše građane, jedna pravna sigurnost i obezbjeđuje da se svi u Bosni i Hercegovini, poštujući ovaj zakon, osjećamo sigurni. Iako je u Domu naroda zakon većinski podržan, mišljenja su bila različita. Mi kao tradicionalna jedna sredina, pretpostavka je bila ako dolazi do nekog uznemiravanja u seksualnom tipu da se radi o osobama različitog spola, međutim sad po ovom novom zakonskom rješenju vidimo da direktor može uznemiravati uposlenika, da direktorica može seksualno uznemiravati uposlenicu i evo ne mogu reći baš da sam oduševljen. U izradi izmjena zakona učestvovali su i predstavnici Europske komisije, ali i nevladin sektor. Zadovoljni su urađenim poslom jer, kažu, zakon napokon uvodi viktimizaciju i zabranjuje poticanje na diskriminaciju. Zakon donosi niz izmjena kada govorimo o pojedinačnim slučajevima. Na ovaj način Bosna i Hercegovina je zasigurno sve potencijalne manjinske i ranjive grupe zaštitila i dala im mogućnost da se obrate sudu. Centralna stvar će svakako biti sama provedba zakona, informisane samih građana i građanki, jer nažalost velika većina građana niti poznaje ovaj zakon, niti uopšte zna na koji način se on može koristiti. Bosna i Hercegovina zakon o zabrani diskriminacije usvojila je 2009. godine. Od sada će njegova primjena u praksi biti alternativa za sve žrtve. Edip Bajrović, N1 Sarajevo. A u nastavku najavljena priča o takozvanom hercegovačkom slučaju. Riječ je o Franjevcima. Oni su u Bosnu došli u vrijeme Banovine, svjedočili su rađanju i nestanku Bosanskog kraljevstva u srednjem vijeku. Ostali su tu njegujući suživot sa svima u Bosni i Hercegovini. I prije njih su ovu zemlju pohodili pripadnici drugih crkvenih redova, ali se nisu uspjeli zadržati. Dvojica Franjevaca iz Čapljine, koji služe u crkvi Svetog Franje Asiškog, pripadaju grupi od 30 vjerskih službenika na području Hercegovine, koje katolička crkva ne priznaje i odriče im mogućnost služenja. Riječ je o takozvanom hercegovačkom slučaju koji traje već desetljećima. 1968. godine svećenici koji djeluju pod okriljem Mostarsko-duvanjske biskupije pokušali su preuzeti župe u kojima su služili Franjevci. Fra Bože i Fra Mile koji služe u crkvi Svetog Franje Asiškog godinama se odupiru pokušajima da se župe koje predvode Franjevci predaju dijecezanskim svećenicima. Ono što im se dešava posljednjih godina je, kažu, nesnošljivo. Imamo takvu situaciju da je netko u ime Boga pokušao razbožanstveniti nekoga. To je ono što imamo u dokumentima kao da smo kažnjeni ad divinis. Ta riječ znači razbožanstveniti. I zamislite vi, još se hvale sa tim činom. Vatikan je 7 godina kasnije izdao poseban dekret, zahtijevajući da Franjevci biskupiji predaju župe, a riječ je o njih 8 na području Hercegovine. Stvar je aktualizirana nakon posljednjeg rata kada su Franjevce jednog po jednog isključili iz reda, uskrativši im djelovanje. No tome su se usprotivili i pojedini Franjevci, ali i drugi vjernici. Svi oni vide šta nam se radi. 20 godina treba to izdržati, te mobbing, taj pritisak, to zlostavljanje. Ali ja se smijem na njihovo kad kažu nisi svećenik. I te kako sam ja svećenik. Opstali su, kažu, zahvaljujući isključivo podršci vjernika. Upravo njih smatraju ključnim osloncem.
Da, ja sam tu radi vjernika, ali isto tako da ni jednog vjernika nema. Niko mene ne bi uvjerio da ja prihvatim laž ili ovo. Svaki trenutak ja mogu nastaviti svoj život, ali ja ostajem ja. Čapljina bez fratara, nekako nije to to. Nezamisliva je, kao i Bosna i Hercegovina bez fratara. Jednostavno, frati daju jednu posebnu dimenziju svemu tom. Postoje uvijek neke službene institucije, službena crkva, službenik ovaj, službenik onaj, ali ako nema čovjeka i gdje prestane to biti prisutno, ono, sve drugo nekako postajemo administracija. Uvjereni da vjernici bolje znaju koliki je značaj Franjevaca nego što to mogu znati u biskupiji i Vatikanu, pokrenuli su Centar za obrazovanje i kulturu Akademija kako bi se još više približili vjernicima i ponudili im mnogobrojne aktivnosti. S druge strane, iz biskupskog ordinarijata nisu željeli komentarisati takozvani hercegovački slučaj, rekavši kratko da je o ovom slučaju sve već davno rečeno. Đerana Kaminić, N1, Čapljina. U nastavku pogledajmo i prognozu vremena. Dobro vam večer, dragi gledatelji. Vremenske prilike danas kreira frontalni poremećaj koji putuje našim krajevima. Kiši i pljušti još od jutarnjih sati. Na planinama su zalepršale i nove snježne pahulje, vidimo. Idućih sati oborine će izgubiti na intenzitetu. U noćnim satima može još blago kišiti tek na jugu i jugozapadu zemlje i u dijelovima krajine. Drugdje će biti uglavnom suho, unatoč oblacima. Tmurno će posvuda biti i sutra. Sunce će tek rijetko gdje proviriti iza oblaka. Prvi dio dana bit će skroman oborinama, dok će poslije podne i navečer kiša pojačati, osobito na zapadu zemlje. Iako će oborine dobiti na intenzitetu sutra navečer, vjetar će biti uglavnom slab i šarolik po pitanju smjera. U Bosni će puhati uglavnom istočnjak i sjeveroistočnjak, dok će u Hercegovini dominantno biti južno strujanje. U takvim okolnostima jug zemlje najmanje će se rashladiti tijekom noći. U Bosni će noć, vidimo, biti hladnija, doduše temperature će uglavnom biti pozitivne. Sutra će broj stupnjeva biti većinom u rasponu od 13 do 18, vidimo, u Bosni i u Hercegovini, gdje će kružiti topla zračna masa, bit će malo toplije. U petak će zahladnjeti osobito u područjima gdje će više kišiti i gdje će hladan zrak stići vjetrom sjevernog smjera. Za vikend će, kad se vremenske prilike smire, zatopliti. Biće to doduše samo kratak predah potkraj subote. Još više u nedjelju kiša, obilnija u dijelu zemlje, spustit će temperature. Vrijeme očito i dalje nastavlja po svome. Toliko za danas. Gledali ste Dnevnik, pratite nas na portalu n1info.com. Sljedeći pregled vijesti je u 22 sata. Do tada ostanite uz naš program i lijep pozdrav.